Zima je najhladnije godišnje doba i za izlazak vanti treba topla odjeća, rukavice, kapa, šal i zimska jakna. Nekada padne i snijeg pa možeš s prijateljima raditi snjegovića. Znaš li da je svaka snježna pahulja građena od ledenih kristala i jedinstvenog je oblika? Medo spava zimski san i probudit će se tek u proljeće. Ostale životinje poput nekih ptica, srna i zečeva ostavljaju tragove u snijegu tražeći hranu. Možeš i ti pomoći malim pticama da dođu do hrane pa im u svom vrtu ili na balkonu postavi malu hranilicu sa sjemenkama. U zimi vanjski svijet miruje i najljepše je u toploj kući piti čaj ili kakao i družiti se s roditeljima i braćom i sestrama. Nakon zime stiže proljeće. Priroda se budi, cvijeće raste i drveće cvate. Prvi vjesnici proljeća su visibabe. Ptice se vraćaju iz toplijih krajeva. Sada ćete primijetiti puno lastavica koje počinju graditi svoja gnijezda. Sada je idealno vrijeme za šetnju šumom. Počinju pripreme za sadnju vrta, čije ćeš plodove uskoro ubirati. Nakon proljeća nam stiže ljeto, najtoplije godišnje doba. Sunce sja i vani je vruće, pa se možeš rashladiti u bazenu ili otići na more. U vrtu je dozrelo svakakvo povrće, a od voća su sada najslađe trešnje i jagode. Po livadama i šumama se može čuti cvrkut raznoraznih ptica i zujanje kukaca. Po ljeti je najljepše otići s prijateljima na sladoled. A koja je tvoja najdraža aktivnost ljeti? Jesen nam stiže kada zeleno drveće počne dobivati smeđe i crvene tonove i lišće pomalo otpadati. Tada je vrijeme da radove u vrtu privedemo kraju i poberemo zadnje povrće kao što su cikla, mrkva i bundeva. Sada od voća i povrća spremamo zimnicu kako bi i zimi jeli slatke plodove našeg vrta. U jesen pada puno kiše pa je vrijeme za obuti kišne čizmice i skakati po lokvama. Večer se spušta ranije pa moramo pronaći razne zanimacije u kući kao što je izrada raznih figurica od kestena. Možeš li pogoditi koja stvar pripada kojem godišnjem dobu? Snjegović, rukavice, pripadaju zimi, cvjetovi na drveću, visibaba, pripadaju proljeću, maska za ronjenje, sunčane naočale, pripadaju ljeti, bundeva, kesten, pripadaju jeseni.